Bog svima, ja sam Monika, dolazim iz Zagreba, imam 26 godina i po zanimanju sam vjeroučiteljica. Monika, koji je rezultat doma? 3-3. Zašto 3-3? 3 brata, 3 sestre. Ja sam inače druga u obitelji sa 6 djece plus mama i tata, ponekad i baka kad je tu. Koliko vi kuću imate? Malo. Na koliko kata? Svaka je mala s tim rezultatom. Tijekom odrastanja bilo je i gužvovito i glasno. Inače sam ja prednjačila u tom glasnom. Tamo negdje dvije i neke. Zbor se osnovao u mojoj župi, u mjestu gdje živim. I tako sam počela pijati u tom zboru. A nekako sam povukla i svoju braću i sestre u taj zbor. Jedna tata je vam pijao u kući. Zato i ne čujem. Da, objasnim. Svi pjevaju, ja ne čujem. Sad pjevamo na misama. Ali najdraže sam i karaoke jer onda ekipa dođe sa mnom, ja upalim po pjesmi, ajmo. Nisam tip koji bi slušao domaću glazbu, jer u principu u hrvatskoj glazbi nema soula. Iako mogu se ja uz kraljicu. Jednom sam nastupala prije par godina na karaokama i pobjedila, a član žirija je bio Toni Cetinski. I osvojila sam karte za VIP stage na tom njegovom koncertu. I jednom trenutku mi je dao mikrofon i ja sam otpjevala pjesmu koju ću pjevati sada. I jest da sam je fulovala na najjače, ali bilo na suho, obećavam sad neću.